Lucija Zaninović kroči put prema olimpijskim igrama u Riju. Između pobjedničkih nastupa diljem svijeta uhvatili smo je u šetnji Splitskom rivom. Za Splićane je ona sveta Luce. Ponovno je kući donijela još dva zlata. Oborila je konkurenciju na dva turnira, egipatskom Luxor Openu i G1 turniru u Qatar Openu Dohi. I čvrsto drži prvo mjesto na svjetskoj ljestvici tekvandoistice do 49 kg. Očekivala sam dobar rezultat, dobro sam se spremila, dobro smo trenirali i ozljede su me zaobišle, što je bilo najbitnije, tako da još dva zlata očekivala jesam, to je super za mene. Besprijekorno odjevena, kao i mnoge Splićanke, najviše voli prođirati rivom, no to su joj, kaže, rijetki gušti. Danas je prvi slobodan dan nakon mjeseci napornog rada na tatamiju. Ovo je jedan dio nagrade, malo prošetati po suncu na rivi. Popit kavu i eto, popodne već imam jedan trening, malo laganije opuštajući, a sutra već sve starta normalno. Nakon toplih krajeva iduća postaje hladna Rusija. Za desetak dana u Moskvi je Europsko prvenstvo u olimpijskim kategorijama, a nakon toga ponovno u Rusiji najvažnije natjecanje sezone. Za 7 tjedana je svjetsko prvenstvo također u Rusiji. To je nekako vrhunac ove godine, ove sezone, tako da treba biti forma najbolja tada, pa ćemo vidjeti. U olimpijskom rankingu Lucija je također na vrhu. Prvih 6 olimpijskih ljestvica krajem godine osigurat će izravan plasman na olimpijske igre u Riju. Evo, napravila je još, ajmo reći, 2 koraka bliže Riju. Od treće plasirane na svjetskoj rang ljestvi ima dvostruko više bodova, tako da na neki način možemo već sad kazati da je jednom nogom na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro. Do kraja 2015. godine treba naporno raditi. Na kraju se zaključuju bodovi lista za odlazak u Rio. Prvih 6 tura ide direktno, treba se naći unutra, tako da sigurno za mene nema predaha do kraja 2015. I ne sumnjamo da će ova krka, ljepotica i snažna borkinja izboriti izravan plasman olimpijske igre 2016. U tome će se zasigurno pridružiti i starija blizanka Ana, koja zbog ozljede koljena pauzira najvjerojatnije do svjetskog prvenstva. Bravo za Luciju, naravno Ani želimo brzo oporavak. Tako je.